Presječni znanstveni časopis Nature Machine Intelligence, koji radi osvrt na područje umjetne inteligencije, potkraj studenog objavio članak mladih riječkih doktoranada. Recimo, tražite lijek za gripu, morate ispitati mnoge molekule da biste došli do molekule koja vas zadovoljava. E sad, to je vrlo teško, iziskuje jako velike resurse. Istraživanje novog lijeka u prosjeku traje 10 godina i iziskuje 2-3 milijarde dolara. Ono što smo mi napravili je napravili smo modele umjetne inteligencije koji mogu vrlo brzo i efikasno pretražiti taj veleban kemijski prostor i ukazati na spojeve koji bi bili potencijalno rješenje problema kojeg rješavamo. Peptidi se mogu smatrati transporterima lijekova do ljudskog organizma. Mi možemo u Hrvatskoj raditi velike stvari, samo moramo biti pametni oko toga. Zato smo mi razvili AI koji se navigira u jednom prostoru 10 trilijuna mogućih sekvenci. Mislim da smo kao tim napravili puno toga od onoga što nam je dano od Hrvatske zaklade za znanost. Bili smo jako pametni oko tih financija i mislim da smo imali veliki uspjeh. Ovih petero mladih znanstvenika prvi su Hrvati čiji je članak objavljen u ovom prestižnom britanskom časopisu. Ujutro kad sam se probudio i vidio mail da je rad prihvaćen, to je da smo dobili odgovor od recenzenata, da su nam dali priliku da se rad objavi, ako popravimo stvari koje su oni prigovorili, naravno smo svi bili jako sretni. Naravno, mi uvijek kad tražimo časopis u koji bi poslali naš rad na objavu, pikiramo na časopise koji su čak malo više od onog što mi mislimo da bi realno bilo izvedivo. Studenti su u istraživanje i pisanje članka uložili 2 godine. Odlična stvar ovog algoritma je što je on izbacio kompletno nove sekvence koje nisu nikad do sad bile u biti prijavljene u nikakvim literaturama. I evo, ja sam onda provela jedno mjesec dana danonoćnih u labosu za samo u biti 5 sekvenca koje smo mi testirali. Isti taj posao bez algoritma umjetne inteligencije obavljao bi se godinama. Bitno je napomenuti da je ovaj naš model nadišao točno s najboljih modela iz literature s kojima smo se usporedili i na taj način možemo s većom točnošću tvrditi da smo nadišli druge rezultate i da smo pomogli našim kolegama sa biotehnologije da ubrzaju svoj posao. Petero mladih ljudi i puno volje svrstali su tako Riječko sveučilište na sam tron po znanstvenom podmlatku.